Pa od početka sam uključen u ova javne moljenja i prije ove inicijative i prije smo imali nekakav tako javni izlazak, već smo na trgu bili, ali nije bilo ovako mjesečno organizirano. Smatram da je važno javno svjedočenje vjere, smatram da je važno moljenje baš kao način svjedočenja vjere, ne samo pričanje, nego baš moljenje. Mi smo ovdje da spuštamo nebo na zemlju, mi smo ovdje da se borimo na taj način duhovni i za svoj narod i za svoju domovinu i za svoju djecu, za njihovu budućnost. Evo, u Božje ruke se predajemo, Majci Božjoj se utječemo za zagovor i vjerujemo da će nas ona i zaštititi i dovesti do neba.